Zaprešićko gradsko vijeće usvojilo rebalans proračuna. Prihvaćena su čak 3 od 4 amandmana nezavisne liste za Zaprešić. Županijski proračun za iduću godinu povećan za 18% i iznosi više od 812 milijuna kuna. Općina Bistra u idućoj godini dobiva poljoprivrednog redara. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gradsko vijeće grada Zaprešića usvojilo je prvi rebalans proračuna za ovu godinu. Vijećnici su dali zeleno svjetlo i za proširenje djelatnosti vrtića Maslačak u prostoru tvrtke Elektroda. A na dnevnom redu se ipak nije našla točka mosta i projekta Domovina o smjeni direktora komunalnog poduzeća Željka Majcena. Više u prilogu. Jučer je održana 12. sjednica Gradskog vijeća grada Zaprešića na kojoj su vijećnici usvojili prvi rebalans proračuna za ovu godinu. Prvotno planirani prihodi povećani su za oko 2,5 milijuna kuna, tako da sad ukupno iznose 172 milijuna, a rashodi 168 milijuna kuna. Ono što mi je bitno da ovim rebalansom mi zapravo jasno ujednačavamo i prihodovnu i troškovnu stranu, omogućujemo jednim dijelom svakako i zatvaranje godine, ali stvaramo i mogućnost daljnjeg razvoja. Najviše zamjerki na ovaj rebalans imali su vijećnici SDP-a. Istaknuli su nezadovoljstvo činjenicom da su ukinuta sredstva za brojne projekte kao što su biokompostana, bazeni, širokopojasni internet, a isto tako nije im prihvaćen niti jedan od 4 predložena amandmana. Imamo puno zamjerki, vidjeli ste da masa projekata nije realizirana i to je ono što nas najviše smeta i zašto nismo podržali taj rebalans proračuna. Što se tiče samih amandmana, očekivali smo da neće biti prihvaćeni, nažalost, jer te iste amandmane smo predlagali i prije godinu dana za proračun za ovu godinu. S jedne strane, neki amandmani su prošli, koje smo imali prije godinu dana, neko drugi ih je predložio, pa neka evo građani ocijene kakva je tu sad novonastala situacija u gradskom vijeću. Amandmane koji su prihvaćeni predložila je nezavisna lista za Zaprešić, koju čine dojučerašnji SDP-ovci Daniel Sajić, Ivona Miletić i Domagoj Jedvajić. Oni su zatražili povećanje božićnice za umirovljenike na 150 kuna, 24-satno dežurstvo ljekarne, obnovu tržnice te otkup zemljišta za proširenje Kodermanove ulice. Jedino posljednji amandman nije prihvaćen. S obzirom da je ovo bilo prvo gradsko vijeće na koje smo bili nezavisni i da su nam prihvaćene odmah 3 amandmana, ja se nadam da ćemo nastaviti tako i dalje. Kao što su i naši tenisači došli do finala, osvojili Davis Cup, tako ćemo se i mi boriti kroz ove 2,5 godine kao nezavisni za što bolji život građana grada Zaprešića. Novost koja će razveseliti roditelje je odluka o proširenju djelatnosti vrtića Maslačak u novom prostoru. Tvrtka Elektroda Zaprešiću je ponudila prostor od 150 kvadratnih metara koji će urediti i ograditi od proizvodnje, a u kojem će biti mjesta za jednu vrtićku i jednu jasličku grupu djece. Na gradu je dao premi prostor, a prednost pri upisu imala bi djeca zaposlenika. S jedne strane, novi 150 kvadrata omogućava 2 nove grupe, ali ono što je poruka puno kvalitetnija i bolja, da se grad i hrvatska privreda, poduzeće udružili da bi zajedno bili bolje, kako bi zaposlenici mogli imati dijete u vrtiću pored mjesta rada, a sa druge strane da kroz tu zaposlenost punimo i proračun grada. Dodajemo još i da su vijećnici Mosta i projekta Domovina zatražili izglasavanje nepovjerenja prema radu direktora komunalnog poduzeća Željka Majcena, među ostalim zbog nezakonite nabave parkirnih aparata krajem prošle godine, što je odbijeno. Utvrdili smo kako je doista došlo do prekršaja prilikom postupka javne nabave parkirnih aparata. Dobili smo službeni odgovor Ministarstva uprave. Kazne propisane su za komunalno poduzeće minimalno 50.000 kuna, maksimalno je 1 milijun. S druge strane, Turk tvrdi da je Zaprešić u samom vrhu Hrvatske po komunalnom standardu, te da razloga za ostavku nema. Kada govorimo o političkim pokušajima, o malo folklora na gradskim vijećima, ona je svakako dozvoljena po pravilima naše demokracije, ali ove riječi koje sam rekao prije toga dovoljno govore prilog u tome da ovo komunalno poduzeće dobro radi, da je na korist našim građanima, a jasno da gradska politika onda iza toga stoji. 12. sjednica donijela je novosti u oporbenim redovima, pa su se tako projekt Domovina i Most ujedinili u klub, dok su suprotno očekivanjima nezavisni za Zaprešić izašli iz kluba u kojem su bili s SDP-om.
Županijska skupština Zagrebačke županije usvojila je proračun za 2019. godinu. Povećan je za 18% u odnosu na ovu godinu, te sad iznosi više od 812 milijuna kuna. Župan Stjepan Kožić naglasio je kako je proračun realan, investicijski orijentiran, ali i socijalno osjetljiv. Cilj i struktura proračuna županije rezultati očekivanog nastavka daljnjeg rasta gospodarstva i zaposlenosti, povećanja broja projekata i udjela koji se sufinanciraju iz fondova Europske unije. On se naslanja na odlične rezultate zabilježene u protekloj godini, u kojoj je županija ostvarila najveći rast zaposlenosti u Republici Hrvatskoj od 6,8%, odnosno rast od 23,5% u posljednjih 5 godina. Ali ja vjerujem da je prije svega proračun realan, da temeljen na realnim izvorima, našim osnovnim, ali i ovih projekata koje kanimo dobiti bespovratna sredstva iz EU fondova. Na aktualnom satu načelnica Pušće Anđela Crikveni županu je postavila pitanje vezano za javni prijevoz na području županije s kojim problema ima nekoliko općina. Najavljene su određene izmjene u načinu funkcioniranja javnog prijevoza. O čemu se točno radi i kakva je trenutačno situacija u javnom prijevozu na području Zagrebačke županije? Naime, ja dolazim iz općine Pušća, općina Pušća, Marija Gorica, Dubravica, Brdovec, imamo velikih problema što se tiče prijevoza Meštrović prijevoza. Pa vas molim da date odgovor u ovom smislu. Ono što ću vam reći i kad budemo govorili o prijedlogu proračuna za iduću godinu, to je da je županija jedan iznos, jednu cifru u proračunu predložila upravo za ovakve situacije, jer zakon govori o tome da linije koje će funkcionirati sa gubitkom, u tome mora sudjelovati županija. Josip Držajić, zaprešički vijećnik, ponovno je povukao pitanje reorganizacije hitne pomoći na području županije, vezano za tragediju koja se dogodila u Zaprešiću sredinom ove godine. S obzirom da ste uputili određeno pismo namjere da se nešto tu napravi u promjeni općenito organizacije hitne medicinske službe i da naša županija dobije još dodatnih timova, mene interesira sada da li je došao kakav odgovor, da tako kažem, sa više razina. Mislim da smo i kroz zavod, ali i županije u cjelini dali maksimum što smo mogli. Rekli ste i to da smo reagirali da povećamo taj još jedan tim, te jedan kroz Zaprešić, ali i Samobor, da to zajednički ili najvećim dijelom funkcioniramo, jer smo mi stvorili preduvjete da to, evo, može do kraja godine biti. Dio sredstava smo osigurali u proračunu za iduću godinu, no nismo dobili nikakav odgovor. Valja također istaknuti da je Državni ured za reviziju ocijenio kapitalna ulaganja u osnovne škole kojima su osnivači Samobor, Velika Gorica i Zaprešić učinkovitim. Vijećalo se i u Bistri. Raspravljalo se o izmjenama i dopunama prostornog plana uređenja općine. Glavni razlozi su izgradnja rotora kod osnovne škole Bistra te promjena lokacije reciklažnog dvorišta. Novost je poljoprivredni redar predviđen u proračunu sljedeće godine koji bi se brinuo za zapuštena poljoprivredna zemljišta na području Bistre, Luke, Pušće i Jakovlja. Na 15. sjednici Vijeća općine Bistra glasalo se o donošenju izmijenjenog prostornog plana uređenja općine Bistra područja Donja Bistra Poljanica. Povod za izmjenu je izgradnja rotora između Bistranske ulice i Peščenke. U prostornom planu smo išli na izmjene prostornog plana, odnosno obuhvata granice komasacije, zbog toga jer je ta granica komasacije ulazila, odnosno dolazila u blizinu osnovne škole Bistra, gdje imamo jedan veliki prometni problem zagušenosti i nesigurnosti prometa što se tiče djece. I tu je nekakvim našim planom na županijskoj cesti je predviđena izgradnja rotora i iz tog razloga smo morali promijeniti prostorni plan da bi lakše mogli izgraditi rotor, odnosno parcelaciju i izvlaštenje, eventualno izvlaštenje vlasnika zbog provedbe projekta. Jedan od razloga izmjene i dopune prostornog plana je i novo reciklažno dvorište, koje bi se ovom izmjenom gradilo u Gornjoj Bistri, a ne u Poljanici kako je ranije predviđeno. Stara škola nam je ušla u projekt ekomuzeja, znači u izgradnju ekomuzeja u Poljanici i nekakvog budućeg turističkog centra, pa smo smatrali da ta pozicija
u prostornom planu za izgradnju reciklažnog dvorišta baš i nije zgodna, dakle nekakvog muzeja imamo i reciklažnog dvorišta, bez obzira što su reciklažna dvorišta danas i bez mirisa i bez buke i uređena. U sklopu tog projekta predviđene su i edukacije građana o reciklažnom dvorištu, a sam projekt trajao bi 3 godine. Hvala vam na pozornosti, stigli smo do kraja vijesti. Do sutra u isto vrijeme, lijep pozdrav!